Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme kad Isus uđe u Kafarnaum, pristupi mu satnik pa ga zamoli: Gospodine, sluga mi leži kod kuće uzet u strašnim mukama. Kaže mu: Ja ću doći izliječiti ga. Odgovori satnik: Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i izliječen će biti sluga moj. U ekipnom se sportu jako dobro zna ključna je uloga dobroga izbornika, trenera, koji svakoga člana poznaje i na srcu nosi. Evanđelje nam na početku došašća kao primjer donosi rimskoga centuriona koji izvanredno poznaje i poštuje zapovjednu poslušnost. Evanđelje je to koje je ušlo u sakrament bolesničkoga pomazanja. U čemu je taj rimski satnik uzor? Najprije svojom smjernom molbom kojom ne nameće svoju volju, nego poštuje Isusa kao gospodina. Štoviše, njegova molitva, znamo, postaće dio Euharistije. On kaže: Nisam dostojan, samo reci riječ, pa to je ono što cijela crkva ponavlja prije svete pričesti. Centurion je uzor svojom vjerom, kao što vojnički i prima i daje zapovjedi, tako on u Isusu prepoznaje onoga koji ima vlast, ali i koji je poslušan Otcu. Rimljanin vjeruje više od svih u Izraelu, zato njega sveti učitelj postavlja kao uzor. Kod onoga velikoga hodočašća i okupljanja svih naroda o kojemu već prorok Izaija piše, ne možeš se pozivati na podrijetlo, na elitu, nego presudno je koliko svoje povjerenje stavljaš u živoga Sina Božjega, u Mesiju. Ostanite s nama na Sportskoj televiziji.